Zagreb je osvojio Seha ligu, a s nama su dečki iz Zagreba u gostima, naravno. Oni koji još uvijek nisu bili u Sportskoj spiki ove sezone, riječ je o vrtaru Filipu Iviću i Jerku Matuliću, igraču, naravno. Bog, dečki. Pozdrav. Bog. Čestitkam na pobjedi, osvojili ste Makedoniju i kakav je osjećaj, evo krenut ćemo od Jerka. Osjećaj je vrhunski, mogu vam reći. Nismo očekivali, nadali se, jesmo. Došli smo tamo kao outsideri, ali uz veliko srce i poštivanje dogovora uspjeli smo napraviti ogroman posao, ogroman. Da, nije bilo sigurno lako igrati, barem ono kako se vidjelo preko televizije, puno dvorana, pa onda još ona skoro dobivena utakmica, pa produžetak i na kraju ponovo mučenje, ali ipak ne onako mučenje, dobili ste i u tim produžecima, pobijedili ste i njih i onu publiku. Gledajte, stvarno je atmosfera bila vrhunska. Navijači su bili abnormalno glasni, huk je bio neprestani i nakon onog završnog šoka jako teško se bilo digniti. Poslije nastaviti igrati te produžetke, ali mi smo skupili glave i na kraju uspjeli to izvući do kraja. Stvarno smo preponosni i zadovoljni, ali isto tako smo i svjesni da nije još gotovo što se tiče našeg posla. Imamo još prvenstvo i kup i dosta posla do kraja sezone. Filipe, gledajući ovu utakmicu, još jednom čestitke i vama posebno onako bode u oči ona jedna obrana kada se pokušavali Makedonci ponovo vratiti, ona obrana nogom. Pa evo, kako je to bilo zaustaviti? Pa evo prvo što je Jerko rekao, znači stvarno smo preponosni, spremali smo se mjesec dana praktički za tu završnicu Seha lige. Pa mogu i ta cjelokupna atmosfera i taj događaj u dvorani sigurno da nije bilo lako i evo čestito bi još ovim dečkima na stvarno junačkom trudu i od obrane do cijelog napada kako smo igrali od prve do zadnje minute. Nažalost, primili smo taj gol u zadnjoj sekundi nesretno, lopta se odbila prvo od Stepančića, pa onda je tamo Jerko nije uspio uhvatiti i ja sam reagirao malo kako sam reagirao i primili smo taj gol. Ali evo, uspjeli smo skupiti glave, znači imali smo i crveni karton i igrača manje i cijelu dvoranu protiv nas i još su oni zabili taj gol za vodstvo u produžetku, ali kažem, uspjeli smo skupiti glave i na kraju pobijediti. Je li moguće da je Boris Dvoršek takav čudotvorac da je u samo nekoliko tjedana uspio probuditi ovu momčad ili bi isto napravio Slavko Goluža, to nećemo nikad saznati, ali ispada da je Boris Dvoršek zapravo trener pobjednik? Pa... najbitnije je da smo mi pobijedili, trener Bota je stvarno odradio dobar posao, dobro smo trenirali, kažem, još jednom tih mjesec dana. Nije ni njemu bilo lako, preuzeo je ekipu nedugo nakon trenera Goluže i mjesec dana imao samo za pripremu, ali kažem, mi smo skupili glave, trebala nam je ta pobjeda u polufinalu i finalu, da vratimo taj pobjednički duh u ekipu. Kažem, žao mi još sam to rekao sam i za novine, da mi je najviše žao što smo ispali iz Lige prvaka. Nadam se da ćemo do godine to ispraviti i da ćemo proći dalje skupinu. Jerko, onaj Meškov nije vas uspio dobiti treći put ove sezone. To su iz kluba i najavljivali. Promijenila se obrana i pobjedilo se u polufinalu. Da, promijenilo se sve. Promijenio se pristup, promijenio se način treniranja. U Zagrebu smo izgubili od njih, nismo baš imali sreće. Luka se povrijedio, bio na poluvremenu, nije nastavio. On ima problema sa probavom, ne znam šta mu je bilo, ali nije nastavio branit. I utakmica je bila jako teška, međutim oni su nas pobijedili. Ali smo rekli sami sebi da nas ne mogu 3 puta pobijediti zaredom, ne oni nego niko. Niko nas ne može pobijediti 3 puta zaredom. Gledajte, mi individualno sigurno ne bi nikoga dobili. Ali timski smo se skupili zajedno ko ekipa, smo znali da možemo nešto napraviti i uspjeli smo i to je super. Ta polufinalna utakmica, prvo poluvrijeme isto nije izgledalo dobro. Nekako smo bili u grču, trudili se, jesmo, vukli, noge nisu slušale, ali drugo poluvrijeme je trener održao govor u slačionici i dogovorili smo se i krenilo je nabolje, pretrčali ih sa par polukontri, oni se poslije više nisu mogli vratiti ni stići to i pobijedili ta treći put, najvažniji. Tako da mi je draže da smo 2 puta izgubili i ovu pobijedili nego da je obrnuto. Naravno. Filipe, evo i nevjerojatni Gazprom ulazi u ovu Seha ligu. Izgleda da će ta liga iz godine u godinu biti sve jača i jača. Naravno, Zagreb će tu uvijek imati svoje mjesto, pogotovo sada kada ste osvajači ove lige. Pa evo, koliko je to zapravo dobro da je jedna takva jaka? Pa mogu reći da je jako dobro. Znači, za promociju i hrvatskog rukometa nama je liga puno jača što se tiče te
SEHA lige. Znači igramo i SEHA ligu, poslije se priključujemo i domaćem prvenstvu. Sigurno za nas i mlade igrače i starije da jača je puno liga nego domaća, tako da se možemo i postupno razvijati. Evo, veliki sponzor Gazprom je ušao, tako da će i nadam se druge zemalje se priključiti u tu ligu i činiti još jačom nego što je sad. Jerko, špekulira se u medijima da će se između ostalih ligi priključiti čehovski Medvjedi. Što misliš o toj ideji? Gledajte, svaki veliki klub je dobrodošao zato što to radi ligu jačom i podiže joj kvalitetu, a to je svakako dobro za ligu. Bilo bi lijepo kad bi se pridružili i Mađari, kad bi se pridružili Slovenci, mi bi onda mogli parirati što se tiče kvalitete i sa Bundesligom, pa čak i sa Francuskom koja je sad isto jaka i hvata polako Njemačku ligu. Znači svaki veliki klub je normalno super vijest za SEHA ligu. Što bude više velikih klubova, bit će i veća gledanost. Što ste vi spomenuli Gazprom, on nije spomenuo, najvažnija je ta financijska strana normalno, koju su oni sada pokrili većinom troškove što se tiče tih putovanja i smještaja i to sigurno podiže kvalitetu lige i ostalim velikim klubovima čini je zanimljivo. I tako pretpostavljam da će biti veći interes jačih klubova, time bi se oni mogli priključivati i tako bi liga mogla rasti sve više i više. Je li vama nekakva premija sjela u džep s obzirom da ste ipak osvojili prvo mjesto i čini mi se 35.000 eura je dobio klub? Danas smo imali sastanak, rekli su da će biti nadamo nešto. Se. Znači, bit će. Teško su vremena, ali naći će se tako. Gobac se uvijek nalazi i u težim situacijama nego što su ove sada. Nadamo se. Zaslužili smo ako ništa drugo. Naravno. Jerko je spomenuo da naravno čeka vas još posao u kupu, ali ajmo prvo dotaknuti prvenstvo. Već za 2 dana igrate u Našicama, evo odmah Liga za prvaka i odmah zapravo pretpostavljam najveća utakmica, najjača koja je moguća u Hrvatskoj. Pa je li to problem dobiti Nexe i je li točno da su oni inzistirali da igrate u petak kako bi bili umorniji? Znači nismo se ni vratili sa završnice SEHA lige, već igramo domaće prvenstvo. Sigurno da nikoga nećemo podcjenjivati, tako ni Nexe. Biće teška utakmica, uvijek je u Našicama bila i isto njihova navijači, publika koja je uvijek uz njih, ali kažem imamo tjedan dana da se odmorimo, da se spremimo i da pobjedimo. Da, kako će biti u Našicama? S njima ste igrali stvarno puno, ali evo, kreće utakmica i mislim da boljeg protivnika ne možete imati od njih. Ne znam evo koje je on godini, ali tjedan dana ja mi igramo prko sutra, tako da nemamo... Za 2 dana, da. Dobro, za 2 dana. Ma gledajte, bez ikakvog podcjenjivanja ostalih klubova, mi smo svjesni da je ovo finale prvenstva i ako mi tamo pobjedimo, mi smo relativno riješili prvenstvo. Nismo ga riješili, a sigurno će nam biti lakše. I moramo pobijediti, neće biti lagano, niti će se oni predati, niti su se ikad predali. Oni su isto vrhunska momčad, spremili se za nas, nije slučajno ova utakmica 5 dana nakon SEHE. Znači vide neku svoju priliku, ali mi idemo spremni, mi smo se ova 2 dana odmorili, pripremili i mi idemo po pobjedu, mislim da je to jasno. Puno puta ste igrali protiv njih, tko je tamo najveća opasnost ovako, protiv koga je najneugodnije igrati? Što se tiče igrača, normalno da je Ivan Slišković, njihov desni bek, lijevi bek, udarna špica, a najbitnije je po meni ne razbraniti Matu, njihovog golmana, jer ako se njega razbrani, on uvijek stvara najviše problema, po meni, eto, to je to. Filipe, kup također, naravno Zagreb tu, zapravo mora osvojiti s obzirom da to bi sve drugo bilo jedno veliko iznenađenje. Pa nadamo se koji svake godine ovoga završnica kupa je u Umagu. U Umagu i s Umagom igramo. Danas smo saznali da igramo u 12 sati to je malo neobično vrijeme. Ali normalno kažem, još jedno nećemo nikoga podcjenjivati, ući maksimalno u tu utakmicu i pobijediti polufinale i finale i uzeti još jedan kup za Zagreb. Jerko, kako je nakon Lige prvaka i nakon ipak jače SEHA liga od državnog prvenstva motivirati se za tako jedne ipak slabije momčadi koje igraju u hrvatskom rukometnom prvenstvu? Gledajte, iskreno, meni nije teško. Meni nije teško, utakmica je ko utakmica, svaka ulaziš u nju 100%. Najprije radi sebe, a onda i radi ostalih, radi momčadi, prije svega i radi prevencije ozljeda i radi svega. Ulaziš 100% i daš sve od sebe i onda mora biti dobro i onda nema problema sa tim manjim momčadima. Jer pod navodnicima manjim momčadima, jer ako se ti opustiš, nisu to momčadi kojima ti možeš se sa pola ritma zezati. Jer će ti on isto stvarati probleme. Nije Hrvatska liga baš sada toliko lošija da se ti možeš prošetati, ne znam, kroz Poreč, kroz Našice, kroz Sisak. Nije to baš jednostavno. Treba i tamo odigrati 100% i onda nema nikakvih problema.
Filipe, pred krajem ovog razgovora, evo ono što možda ne znaš, ovdje su već bili dva vrtara Zagreba ove sezone. Jedan je sad postao, čini mi se, ne tako davno trener vrtara, Mario Kjelentrić, bio je tu i Stevanović, tvoj kolega. Pa evo, nadam se ti nakon ove emisije ćeš nastaviti braniti, nećeš postati trener vratara. Pa ima još do trenera vratara vremena, ali moram reći da se sa Ivanom jako dobro slažemo u tandemu. I od polusezone smo u paru počeli braniti i Mario koji je uvijek uz nas i koji nam je velika podrška i na treninzima i na utakmici, koji se stalno, kako bih rekao, pozitivno i viče na nas, ali to sve da bi mi danas sutra bili bolji. I kažem, na treningu velika mi je podrška i nadam se da će ostati tako i dalje. I Zlatko Soračević je u klubu i to ne od nedavno, nego kako je to vijest, kako je zapravo živjeti i biti tamo sa jednom takvom igračkom rukometnom legendom. A sigurno da je čast. Koliko sam čuo, sljedeće sezone bi on treba biti sa nama u prvom momčadi stalno kao pomoćnik treneru Dvoršeku i mislim da će to biti super, da on može puno doprinijeti sa svojim iskustvom i znanjem nama i pomoći nam u daljem razvijanju. Reprezentacije, evo za kraj, vidjeli smo fantastično, evo krenut ćemo od Filipa, Jerko se neće naljutiti. Pa evo, znači u tim kvalifikacijama izgubili smo tamo nesretno od Mađarske taj jedan gol. U Zagrebu smo pokazali da znamo i da možemo igrati pred domaćom publikom, smo ih pobjedili. Očekuje nas još u 6. mjesecu kvalifikacije protiv Slovačke i Latvije. Tako da, evo, ja sam bio na tom svjetskom prvenstvu. Kažem da mi je još jedna velika čast dijeliti klupu i slačionicu sa svim tim dečkima. Do prije nedavno sam ih gledao na televiziji, sada igram s njim. Tako da, za to se igra, za to se trenira, da se igra u reprezentaciji i da je velika čast danas sutra biti tamo. Znači rad i samo rad i onda Jerko još malo opet isto cimer recimo u reprezentaciji. Mislim da za sad ne, ja mislim da i više neće ići na mediteranski, jer ima svoje mlađe ovo to se ne zna još, da vidimo. A daleko je još Danska u prvom mjesecu, pa ćemo vidjeti, daj Bože.